Poslije sloma Austro-Ugarske monarhije u Prvom svjetskom ratu, republikanska bečka vlada dopustila je hrvatskim rodoljubima da odaju dostojnu počast svojim velikanima Nikoli Zrinskom i Krsti Frankopanu, čiji se grob više od 2 stoljeća nalazi u bečkom Novom Mjestu. Tu su obojica pogubljeni 1671. kao urotnici i izdajice. Kosti narodnih mučenika prenesene su u Zagreb 30. travnja 1919. i pokopane u Prvostolnici. Iako se kult Zrinskog i Frankopana prenosio naraštajima, u Hrvatskoj se do sredine 19. stoljeća nisu smjele spominjati njihove zasluge. Tako je sve do 1907. policija popisivala sve one koji su sudjelovali u misama zadušnicama. Višestoljetnu šutnju među prvima je prekinuo dr. Ante Starčević, koji u Saboru, boreći se protiv bečkog nasilja, izjavio da naši krčki Frankopani, naši Šubići Zrinski, bijahu za buntovnike proglašeni i udavljeni samo zato jer se Nemcem htelo hrvatskih imanjah. Kultu su tijekom vremena pridonijeli mnogi pjesnici, književnici i umjetnici, stvarajući djela o zrinsko-frankopanskoj uroti i mučeništvu. Kosti hrvatskih velikana na posljedku su prenesene u domovinu zaslugom braće Hrvatskog zmaja, pogotovo njihovih agilnih prvaka Velimira Deželića, Emilija Lašovskog i Rudolfa Horvata. Dolazak vlaka u Zagreb navijestili su topovski plotuni sa Šalate. U velikoj manifestaciji hrvatskog domoljublja sudjelovali su deseci tisuća građana, a mnoga izaslanstva u raskošnim odorama upotpunila su svečano ozračje tog važnog događaja. Svečanu misu s rekvijemom služio je tadašnji nadbiskup dr. Ante Bauer. Kosti narodnih mučenika Zrinskog i Frankopana zatim su položene u grobnicu Zagrebačke katedrale, gdje im se i danas odaje zaslužena počast.